Najmlađa oporavljena osoba zaražena koronavirusom u Federaciji Bosne i Hercegovine bila je beba stara 3 mjeseca, dok je najstarija oporavljena osoba 88-godišnjak. U Federaciji je do sad testirano 19.878 osoba, a kod 942 osobe potvrđen je COVID-19. Od trenutno aktivnih 394 slučaja, 39 pacijenata je na bolničkom liječenju, a troje je s težom kliničkom slikom i nalazi se na respiratoru. Sa današnjim danom u Federaciji je oporavljeno 515 pacijenata. Posljednjih dana imamo dobre vijesti po pitanju epidemiološke situacije, ali iz kriznog štaba Federacije poručeno građanima da ne smije biti opuštanja. Iz federalnog kriznog štaba tvrde da će postepeno popuštanje mjera biti nastavljeno, te se očekuje i ponovno pokretanje javnog saobraćaja. Krizni stožer Ministarstva zdravstva je napravio plan gdje je u 3 faze predviđeno popuštanje ovih mjera i mi ćemo taj krizni naš plan koji smo predvidjeli predočiti kriznom stožeru civilne zaštite. Vidjet ćemo u kojoj će mjeri to biti usvojeno i kada. Međutim, razmatramo, znači prva faza, pa onda ćemo sačekati 14-15 dana, pa onda ide druga faza da vidimo kako se to odražava na broj oboljelih i na širenje virusa. Tako da je očekivati u narednom periodu da te mjere budu ublažene. Nadležni u Tuzlanskom kantonu razmatraju i mogućnost otvaranja kafića i restorana. Da bi se smanjio rizik od širenja koronavirusa, važne su i preventivne mjere. Stoga će uposlenici u ugostiteljskim objektima kao i građani morati nositi zaštitne maske i rukavice. U drugoj fazi ugostiteljski objekti mogli bi dobiti odobrenje za rad uz pridržavanje mjera zaštite. Svakako da će Zavod za javno zdravstvo propisati određene mjere koje će definisati kako i na koji način će raditi, u početku raditi ti objekti. Prevashodno po procjenama će dozvoliti rad bašti, znači rad na otvorenom, a onda će polako popuštati i dozvoliti rad i u unutrašnjosti objekta. Tako da s te strane u ovom momentu, posebno kada je toplo vrijeme, ne vidimo nikakve prepreke da ti objekti pođu sa radom. Prema planu u narednom periodu, ali i prema epidemiološkoj situaciji, bit će razmatrana i mogućnost otvaranja većih trgovinskih centara.